Dobar vam dan i dobro nam došli u treću i posljednju konferenciju Hansa Medije posvećenu regionalnom razvoju i kohezijskoj politici. Moje ime je Tea Trubić-Macan, urednica sam portala Euraktiv.hr, a danas ću biti vaša moderatorica. Nažalost, i ovu smo konferenciju bili primorani održati u okolnostima takozvanog novog normalnog, pa bih vas prije nego što uopće započnemo s raspravom zamolila da prvo svi isključimo svoje mikrofone da ne bi dolazilo do nekih nepotrebnih komplikacija. I hvala vam na tome. Konferenciju Što Europa čini u mojoj regiji, fokus na društvenoj uključivosti, organizirali smo u suradnji s glavnom upravom za regionalnu i urbanu politiku Europske komisije, a njezina je glavna zadaća proširiti svijest o kohezijskoj politici kao jednoj od ključnih grana budućeg gospodarskog razvoja Europske unije. Nakon Istre koju smo posvetili našu prvu konferenciju i hrvatskih otoka kojima smo se bavili u drugoj, ovoga puta odlazimo u Slavoniju, a fokus naše rasprave bit će pitanje društvene uključivosti. U kojem je stanju projekt Slavonije, Baranje i Srijema? Kako mladima u Slavoniji ponuditi razlog da ostanu u svom rodnom kraju? Kako podići životni standard starijeg stanovništva na istoku zemlje? Kako potaknuti gospodarski razvoj poljoprivredne regije i njezinu glavnu djelatnost uvesti u 21. stoljeće? Na ta i mnoga druga ključna pitanja potražit ćemo današnji panel rasprave na kojoj će sudjelovati predstavnici svih relevantnih aktera ovih tema. Zastupnik u Europskom parlamentu gospodin Karlo Ressler. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav još jednom. Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije, gospođa Nataša Tramišak. Dobar dan, nadam se da se čujemo. Dobar dan svima, lijep pozdrav. Župan Virovitičko-Podravski, gospodin Igor Andrović. Dobar dan i vama. Dobar dan, pozdrav svima. Gradonačelnica Pleternice, gospođa Antonija Jozić. Dobar dan i vama. Dobar dan, pozdrav svima. Mladi poljoprivrednik Toni Matić. Dobar dan. Ispravak, Marić, dobar dan. Marić, pardon, ja se ispričavam. Te zamjenik direktora kompanije Base 58, gospodin Marko Vukobratović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, prije nego što formalno započnemo s našim današnjim programom, željela bih iskoristiti priliku i zahvaliti se uredniku zastupnika Karla Resslera na pomoći i sugestijama oko naših današnjih stručnih panelista. Nadam se da ćemo imati priliku surađivati i u budućnosti. I u tom bih tonu prvu riječ dala upravo pokrovitelju naše današnje konferencije, zastupniku Karlu Ressleru, koji će nas u vrlo kratkim crtama uvesti u temu današnje diskusije. Izvolite, zastupniče. Dobar dan svima još jednom. Hvala puno te i na uvodu i na ovoj dobroj inicijativi. Mislim da je bitno iskoristiti ovu priliku, govoriti o Slavoniji, ali u jednom kontekstu koji se možda suprotstavlja jednom dominantnom narativu ili pokušajima narativa i zapravo jednom virusu i atmosferi beznađa, defetizma, jednoj takvoj atmosferi koja nije od jučer, ali koja jednim dijelom postoji, jednim dijelom se pokušava nametnuti. Ali mislim da upravo u suprotnosti sa takvom atmosferom postoji i Slavonija i optimizma i nade i rada i prilagodbe i novim društvenim trendovima i zapravo ovi ljudi koji će danas govoriti pokazuju upravo te kvalitete, pokazuju te vrijednosti i predanost i pokazuju da je sa radom moguće mijenjati stvari, bilo da se radi o nacionalnoj razini kroz ministarstvo sa ministricom Tramišak, bilo da se radi o uspješnoj Virovitičko-Podravskoj županiji sa Igorom Androvićem na čelu, bilo da se radi o razvoju grada Pleternice također kroz europske fondove, kroz gradonačelnicu Jozića, ali isto tako i kroz kolege koji kroz privatni sektor ili kroz poljoprivredu ili kroz digitalni sektor svojim znanjem pokušavaju promijeniti i prilagoditi Slavoniju, ali na svim onim osnovama i na svim onim vrijednostima koje su univerzalne, koje su odranije, ali shvaćajući da se mijenjaju i okolnosti, da se mijenja Europa, da se mijenja Hrvatska, da se mijenja Slavonija i da nekakvi obrasci uzance ponašanja, ali i poslovanja kakve su možda
mogli postojati pa i prije 10, ali prije 20, 50 godina, jednostavno nisu ono što će pokrenuti Slavoniju danas, nego da su to druge kvalitete. Mislim da potencijala ima stvarno puno u ova dva segmenta, digitalne i zelene tranzicije pogotovo. Cijela Hrvatska, mnogi se začude kada izlazimo sa tim podatkom što se tiče digitalnih vještina mladih, je zapravo prva u cijeloj Europi. Što se tiče potencijala u zelenoj tranziciji, prije svega jasno je da je danas možda nego ikada ranije ljudima važno kakav zrak dišu oni, njihova djeca, kakvu vodu konzumiraju, kakvom se hranom hrane, tako da proizvodnja zdrave hrane, prilagodba poljoprivrede jednostavno postaje još važnija, a Slavonija je tu zapravo regija u Hrvatskoj koja oko toga može ponuditi najviše, možda pogotovo u kontekstu 5 milijarde eura koje će hrvatskim poljoprivrednicima i ruralnim sredinama biti na raspolaganju kroz sljedeće sedmogodišnje razdoblje uz, odnosno kao dio 24 milijarde eura koje su također zajedno sa svim tim velika prilika i upravo za ova dva segmenta zelene i digitalne tranzicije. Ja bih se sada ovdje zaustavio i mislim da ima smisla da počnemo sa ovom panel diskusijom i da čujemo, dakle, sa svih ovih razina i nacionalne i županijske i gradske, ali isto tako i od kolega iz digitalnog i iz poljoprivrednog sektora, koje su to sve prednosti, koje su to sve potencijali, ali isto tako i što još može bolje i gdje svi možemo doprinijeti. Puno vam hvala, zastupniče, na ovom kratkom izlaganju. Evo ga, mislim da je zapravo najbolje da krenemo sa samom ministricom, naravno. Prema podacima Eurostata, čak 4 od ukupno 5 slavonskih županija bilo je na oko 30% prosjeka razvijenosti Europske unije ako se gleda udio BDP-a po broju stanovnika, što ih je tada svrstalo u 2,5% najnerazvijenijih NUTS-3 regija u cijeloj Europskoj uniji. Trend se počeo preokretati nakon što je 2016. godine predstavljen projekt Slavonija, Baranja i Srijem ukupne vrijednosti 2,5 milijardi eura, što odgovara vrijednosti 19 milijardi kuna. Tom su se financijskom omotnicom osigurala sredstva za projekte u slavonskim županijama, a na krilima tih investicija se razvojno Slavonije lagano počela približavati prosjeku Europske unije. S nama je jutros i ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije, gospođa Nataša Tramišak, i sama Slavonka, koja će nam predstaviti projekt i njegov trenutni status. Dobro jutro, ministrice, i hvala što ste pronašli vremena da nam se pridružite na ovoj konferenciji. Dobro jutro i svima vama. Zahvaljujem se na pozivu. Zahvaljujem se i našem europarlamentarcu Karlu Ressleru na pozivu, također i na organizaciji ovog događanja. Vrlo je bitno komunicirati, evo, već i sada o mogućnostima koje nas čekaju u novom programskom razdoblju 2021-2027, novim izvorima financiranja, a evo svakako naravno onda i prilika napraviti jednu retrospektivu i pogledati što smo to uspjeli realizirati u sedmogodišnjem okviru 2014-2020. Kada govorimo o projektu Slavonija, Baranja i Srijem, kao što ste i sami spomenuli, on je potpuno novi razvojni program, odnosno možemo reći da je 2018. godine Vlada Republike Hrvatske zajedno sa 5 slavonskih župana potpisala razvojni sporazum s ciljem da se stavi posebna pozornost i poseban fokus na istok Hrvatske, odnosno na 5 slavonskih županija. Po prvi puta u tom trenutku su se počele događati određene pozitivne promjene i na području ovih 5 slavonskih županija, te osim komuniciranja ovih 2,5 milijarde eura koji su stavljeni na raspolaganje za daljnji razvoj prvenstveno i gospodarstva i javnog sektora, javne infrastrukture na području ovih 5 slavonskih županija. Ono što je bilo jedan od prioriteta, a možemo sada reći da je to ispunjeno, to je bila izmjena karte NUTS-2 regija. Kao što ste sami spomenuli, slavonske županije na NUTS-3 razini među najnerazvijenijima su bile u Europskoj uniji. Postojeća karta za 2014-2020 NUTS-2 regija koja je podijelila Hrvatsku na kontinentalnu i jadransku nije na odgovarajući način omogućila korištenje sredstava kohezijske politike
Europske unije i intenzitete potpora za ulaganje u gospodarstvo. To je izmijenjeno i od 1. siječnja 2021. godine na snazi je nova karta NUTS 2 regija, tako da je Hrvatska sada podijeljena na 4 NUTS 2 regije. Samim time, evo slijedom i nedavno usvojenih smjernica za kartu regionalnih potpora od strane Europske komisije, izmijenit će se intenziteti potpora i područje Panonske Hrvatske sada po novom imat će značajnije veće mogućnosti dobivanja bespovratnih sredstava u odnosu na ono što su imali u proteklom razdoblju. I tu govorimo čak prema nekakvim novim izračunima i do 80% potpora za malo i srednje poduzetništvo, dok je do sada ta potpora bila na 45%. Dakle, značajan iskorak. Dalje, kada govorimo i o ostalim rezultatima projekta Slavonije, Baranje i Srijem, kada prolazite diljem svih 5 slavonskih županija, vi možete vidjeti primjere brojnih realiziranih projekata. Naravno, u kontekstu jačanja i demografske revitalizacije, podrška mladim obiteljima, ulaganja u predškolski odgoj i obrazovanje, osim toga, naravno, i bezbroj ulaganja u gospodarstvo, u obiteljska poljoprivredna gospodarstva, mi govorimo o 3200 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koja su primila potporu za produktivna ulaganja. Govorimo o potencijalu od 4000 radnih mjesta novo stvorenih i očuvanje oko 11000 radnih mjesta u kontekstu europskih fondova iz razdoblja do 2020. godine. Također, kada govorimo o poduzetnicima, 740 poduzetnika dobilo je potporu za svoj daljnji razvoj i ulaganja kako u proizvodnju, u proizvođačke kapacitete, tako i u druge djelatnosti. Zaista, znači, možemo već i sada govoriti da rezultate imamo. Ugovoreno više od 22.000 projekata, 17,5 milijardi kuna, a velik dio tih projekata je još u tijeku i u realizaciji do 2023. godine. Znači, u 2023. godini ćemo moći podvući crtu i vidjeti puni učinak realizacije projekta Slavonija, Baranja i Srijem. I dodatno, ovo što sam spomenula, koje su osim onih izravnih ulaganja i bespovratnih potpora, koje smo dodatno napore učinili da bismo stavili Slavoniju, Baranju i Srijem u jedan fokus i rješavali određene strukturne probleme koje tamo dugi niz godina su nagomilani. Ministrice, samo jedno kratko pitanje. Na koji je način kriza uzrokovana koronavirusom utjecala na one projekte koji su bili ugovoreni? Je li dolazilo do nekakvih problema? I na čemu će točno biti fokus tijekom buduće financijske omotnice? Znači, pričamo o toj i zelenoj tranziciji, digitalizaciji. Hoće li se možda tražiti nešto novo od projekata koji će se tek aplicirati iz toga? Kada govorimo o provedbi europskih projekata u kontekstu pandemije koronavirusa u 2020. godini, već od strane same Europske komisije i to za vrijeme hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije učinjene su određene zakonodavne, rekla, izmjene koje su nama omogućile da učinkovitije i brže zapravo reagiramo na nekakve disrupcije koje su se događale u provedbi. Kako ne bi bilo usporeno i nije nam bio usporen tijek provedbe projekata i realizacija istih, te i sama plaćanja su išla brže prema krajnjim korisnicima i to je omogućeno onih 75% od nekakvog zahtjeva za nadoknadom sredstava prije detaljnije provjere, 25% je ostavljena neka rezerva, upravo zbog tih procesa kontrole same provedbe projekta koji puno duže traju, kako korisnici ne bi čekali isplatu sredstava. Dodatno, inicijativa KRI koja nam je omogućila izmjene operativnog programa konkurentnosti kohezija, gdje su se iz različitih ušteda ili neutrošenih osi sredstva mogla prebacivati i na borbu za COVID, što znači da smo prebacili određena sredstva više na pomoć poduzetnicima, očuvanje likvidnosti i oko nekih 50 milijuna eura je interventno prebačeno prošle godine iz jedne prioritetne osi na drugu i također, ovo što sam rekla, za omogućavanje zdravstvenog sustava kako bi mogli nabaviti potrebnu i nužnu opremu. Tako da mogu reći da su određene inicijative koje su se dogodile i na razini same Europske unije olakšale i provedbu u Republici Hrvatskoj. A kada govorimo o onome što smo uspjeli učiniti u 2020. godini pa na ovamo, mogu reći da smo sada na 116% ugovorenosti Europskih strukturnih investicijskih fondova, što je zapravo porast u odnosu na lipanj 2020. nekih 20% sredstava više je ugovoreno, oko 15% sredstava više je isplaćeno
krajnjim korisnicima i oko nekih 12% ovjereno prema Europskoj komisiji. To su zasigurno jako dobri rezultati kada gledamo posljednjih 7 godina. S tom dinamikom i s tim tempom ćemo nastaviti dalje sve do 2023. godine. I dodatno ono što je važno spomenuti da nam je i to bila prilika u 2020. godini kako bismo pojednostavili određene procedure, izmijenili smo nacionalna pravila i olakšali smo procedure provedbe projekata posebno za poduzetnike. Poduzetnici sada nisu promatrani u kontekstu Zakona o javnoj nabavi, kao neobveznici Zakona o javnoj nabavi, već smo i tu učinili određene izmjene kako oni ne bi prolazili sve te nepotrebne procedure. Iz razloga naravno što oni značajnije ulažu i vlastita privatna sredstva u realizaciju i provedbu samih projekata. Tako da evo mogu reći neke i pozitivne stvari i strane koje su se dogodile tijekom pandemije koronavirusa, a u kontekstu realizacije EU fondova u Republici Hrvatskoj. I pitali ste me dodatno, da ne zaboravim, po pitanju zelene i digitalne tranzicije. Da, to je smjer koji je zadan, vidjeli smo već i prilikom novog instrumenta mehanizma za oporavak i otpornost, gdje su i zeleno i digitalno morali biti integrirani naravno u nacionalne planove oporavka i otpornosti, a samim time i nastavljamo sa programiranjem višegodišnjeg financijskog okvira, gdje opet veći dio sredstava, odnosno 55% alokacije za Republiku Hrvatsku i to ove kohezijske politike će biti usmjereno na zeleno i digitalno. Međutim, to zeleno i digitalno treba gledati u pozitivnom kontekstu i upravo kao mogućnost za nove prilike, posebno kada govorimo o ruralnim dijelovima, ruralnim područjima Republike Hrvatske, gdje kroz moderne tehnologije možemo unaprijediti značajnije i poljoprivrednu djelatnost. Učiniti ju atraktivnijom, posebno za mlade i za sve one koji možda ćemo i te trendove preokrenuti, koji će iz gradova početi odlaziti u sela, jer će upravo imati neke nove mogućnosti, nove prilike za samozapošljavanje, za stvaranje obitelji, a time i zapravo jačanje uloge sela u budućem razvoju Republike Hrvatske. Bila je ovo ministrica Tramišak, koja će nas sad morati napustiti zbog svojih drugih obaveza. Hvala vam puno, ministrice, što ste našli vremena da prisustvujete na našoj konferenciji. Mi ćemo se još malo zadržati na projektu Slavonije, Baranje i Srijema. Prema podacima Hrvatske gospodarske komore, 5 slavonskih županija čini 11,84% BDP-a Republike Hrvatske, a njihov udio u ukupno ugovorenim sredstvima fondova Europske unije dosegao je dvostruko većih 20,48%. Na 3., 4. i 5. mjestu u Republici Hrvatskoj čak su 3 slavonske županije koje se trenutno kreću oko 30% ugovorenih sredstava, pa ti podaci ipak daju naslutiti da su se na tom području od 2016. godine bitno ubrzao tempo ugovaranja EU projekata. S nama je jutros župan Virovitičko-podravske županije, gospodin Igor Andrović, koja je jedna od županija čiji se prosjek povlačenja trenutno kreće na upravo 30%. Župane, što za vas na terenu u konkretnoj praksi i primjerima znači projekt Slavonija, Baranja i Srijem? Evo, dobar dan još jedan put svima. Lijep pozdrav posebno našoj ministrici Karlu, zastupniku u Europskom parlamentu, koji je i organizator ove današnje konferencije, svima vama prisutnima. Zahvaljujem se naravno na pozivu za sudjelovanje na ovoj konferenciji. Pa kad govorimo o projektu Slavonija, Baranja i Srijem, to je upravo projekat koji je osnovan, odnosno koji se provodi baš upravo iz razloga da se što više sredstava namjeni upravo za 5 slavonskih županija koje je Vlada Republike Hrvatske prepoznala kao područje kojem treba posvetiti dodatnu pažnju u vidu ulaganja EU sredstava za pomoć u razvoju svih sektora, ali naravno i u vidu ulaganja ne samo EU sredstava, nego imamo puno primjera, pogotovo evo, kod nas u županiji, gdje su upravo kroz razvojni sporazum, kroz projekt Slavonija, uložena i nacionalna i državna sredstva i za razvoj poljoprivrede i ostalih sektora. Sredstva su to za ulaganje u poduzetništvo, poljoprivredu, obrazovanje, zdravstvo, istraživanje i razvoj, možda najveća sredstva čak idu i u vodoopskrbu i odvodnju, kulturnu i prirodnu baštinu, o čemu ću ja malo isto tako kasnije reći vezano za našu županiju, jer smo dosta projekata proveli koji se tiču kulturne i prirodne baštine, ali ono što je isto tako veliki značaj, to su sredstva kroz program ruralnog razvoja
sredstva koja su išla direktno našim poljoprivrednicima, našim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Evo, bio je i Karlo prije možda mjesec dana kod nas u županiji i upravo smo obišli ta obiteljska poljoprivredna gospodarstva koja su dobila sredstva iz ruralnog razvoja i uvjerili smo se koliko im biti ta sredstva i koliko im ti projekti znače za daljnji razvoj poljoprivrede. Kad govorimo o konkretnim projektima na području naše županije, u prošloj financijskoj perspektivi možemo biti izuzetno zadovoljni. Kod nas u županiji je provedeno otprilike projekata od 2,2 milijarde kuna iz EU sredstava, isto tako dio iz nacionalnih, i sigurno da imaju izravan utjecaj na poboljšanje kvalitete života u svim segmentima na području naše županije, kvalitetni način života naših stanovnika. To su i projekti županije, ali ne samo županije, već i projekti lokalnih zajednica, dakle i gradova i općina, ali naravno i projekti i naših poduzetnika i projekti poljoprivrednih gospodarstava. Investicije koje se nikako ne bi mogle realizirati da nije projekta Slavonije, da nije EU sredstava, jer proračuni, pa ne samo županije i općina u našoj županiji, već proračuni svih slavonskih županija i općine, gradova, jednostavno nisu dostatni da bi se svi ti projekti realizirali iz tih proračuna, i sigurno da je i projekt Slavonije razvojni sporazum i da su EU sredstva puno pomogla u realizaciji svih tih projekata. U tom periodu unaprijedili smo zdravstveni sektor, izgradili smo novu dnevnu bolnicu i opremili bolnicu, projekat ukupan 50 milijuna kuna, dakle evo, zdravstvo, direktan utjecaj na kvalitetu života naših sugrađana Virovitičko-podravske županije. Isto tako, ulagalo se puno u obrazovanje i čak i u predškolski odgoj, odnosno vrtiće. Evo, kod nas u županiji se trenutno gradi ili je već sagrađeno i otvoreno 10 novih vrtića. E sad, ako vi uzmete u obzir da mi imamo 16 jedinica lokalne samouprave, dakle 13 općina i 3 grada, a sagrađeno je 10 novih vrtića, onda dolazite do rezultata da svaka općina i svaki grad u našoj županiji ima vrtić. Znači, to su projekti koji poboljšavaju život u ruralnim područjima, i ono što uvijek govorimo, želimo da djeca koja žive, da roditelji, da ljudi koji žive u ruralnim područjima imaju iste mogućnosti, iste uvjete kao i oni koji žive u urbanim područjima. Dakle, od područnih škola, od vrtića, sve su to bitne stvari, naravno uz posao, poljoprivredu, što ljudi, da ljudi imaju od čega živjeti, sve su ovo neke dodatne stvari koje ostavljaju te mlade ljude, obitelji na području Slavonije, na području manjih općina i manjih gradova. Također, evo, osim u vrtiće, osim u zdravstvo, puno smo ulagali u razvoj, u turizam. Ja smatram da trebamo razvijati kontinentalni turizam i da on treba biti možda ne al pari ovoga turizmu jadranskom, ali kontinentalni turizam sigurno ima smisao, i možda ne svaka pojedinačna županija u Slavoniji, ali kao regija se sigurno trebamo promovirati i brendirati kao regija Slavonija, s time da ok, Virovitičko-podravska županija je i Slavonija i Podravina, što je nama opet jedan dodatni plus. Kod nas možete čuti i kaj i što, i upravo u tom smjeru ćemo ići u brendiranju Virovitičko-podravske županije. Ali ono u čemu smo mi najviše postigli kada govorimo o razvoju turizma, sigurno je kulturna i prirodna baština. Tri dvorca koja su bila ovdje u rušenom stanju su obnovljena upravo kroz EU sredstva, kroz prekograničnu suradnju Hrvatska-Mađarska i kroz natječaj kulturne baštine. Imamo u pripremi četvrti dvorac grofa Jankovića koji je u Caboni. Također, evo, idemo uskoro u javnu nabavu, tu nam je projekt prošao, potpisali smo ugovor i idemo u javnu nabavu da se i taj četvrti dvorac sagradi, odnosno adaptira, i gdje ćemo te dvorce povezati u jednu plemičku rutu, i to će biti novi sadržaj turizma na području naše županije uz već postojeće koje imamo. To je UNESCO park prirode Papuk i UNESCO područje, zaštićeno područje biosfere Drava, Mura, Dunav. Imamo novi dvorac u Kapela dvoru, novi dvorac obnovljen grofa Pejačevića u Virovitici, novi grofa Jankovića u Suhopolju, i ovaj također koji će biti centar za posjetitelje u Caboni, i kao što sam rekao, sigurno će to biti dodatni turistički potencijal za našu županiju, a sve to ne bi mogli napraviti da nije bilo EU sredstava, da nije bilo projekta Slavonije, da nije bilo razvojnog sporazuma i da nije naravno bilo razumijevanje od strane Vlade Republike Hrvatske, koji su prepoznali sve te potencijale.
Ono što sam spomenuo, a što su najveće ulaganja bila, to je bilo u gospodarski sektor, više od 800 milijuna kuna su bili projekti, od čega 150 milijuna kuna direktno za naša obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Bilo je 95 milijuna kuna za projekte razvoja lokalnih zajednica i lokalne samouprave i preko 380 milijuna kuna investicijskih projekata izravnog ulaganja u infrastrukturu. Evo, zaključno mogu reći da zahvaljujući projektu Slavonija, Baranja i Srijem, da smo kao županija u prethodnom financijskom razdoblju dobili studentski dom. Danas mi u Virovitici, u našoj županiji, imamo veleučilište, imamo studentski dom, imamo studentski restoran, dakle uvjete kakvi studenti imaju u puno većim gradovima na području Hrvatske. Imamo tehnološko-inovacijski centar, imamo centar za razvoj i istraživanje u mljekarstvu koji je financiran 100% sredstvima Ministarstva poljoprivrede kroz razvojni sporazum i zahvaljujući projektu Slavonija, Baranja i Srijem. Imamo centar za posjetitelje Dvorac Janković u Suhopolju, dogradili smo bolnicu i opremili, sagradili smo 3 nova poduzetnička inkubatora kroz projekt Mreža poduzetničkih inkubatora Virovitičko-podravske županije. Dakle, imali smo jedan od 2013. godine u Virovitici poduzetnički inkubator koji je bio potpora mladim poduzetnicima, poduzetnicima početnicima, a kroz ovaj projekt Mreža poduzetničkih inkubatora izgradili smo još 3, i to u Slatini, Orahovici i Pitomači, velikim, već najvećim mjestima u našoj županiji, koji nisu imali poduzetnički inkubator i koji se pokazao sigurno kao projekat gdje je samo u zadnjih, ne znam, 2 godine više od 60-ak novo otvorenih tvrtki sa poduzetnicima, početnicima. Napravili smo jedan interpretacijski centar Dravska priča o Noskovačkoj Dubravi kroz projekt prirodne baštine, multifunkcionalnu halu za održavanje našeg sajma Viro Expo, koji je od 25 godina bio bez svog prostora, a jedan od najvećih sajmova u Hrvatskoj sigurno, i kroz projekt Slavonija 100% sredstva Ministarstva poljoprivrede izgradili smo i tu halu koja je hala za sajmove, ali ne samo za sajmove, već i ostale manifestacije na području naše županije. Evo, sve u svemu, ja sam se dotakao nekih možda najvećih projekata koje smo odradili u proteklom periodu, ali sigurno da ima tu još puno, puno manjih projekata i u zdravstvu i obrazovanju i što se tiče turizma, koje smo također, da li kroz projekt Slavonija, da li kroz neke druge natječaje, isto tako odradili i sigurno samim time poboljšali način života ljudi ovdje na području Virovitičko-podravske županije. Puno vam hvala župane na vremenu kojeg ste odvojili za nas. Župan će nas isto morati, nažalost, napustiti. Mi ćemo preći na našu sljedeću sugovornicu, gradonačelnicu grada Pleternice, gospođu Antoniju Jozić. U listopadu 2020. godine održala se 11. sjednica Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem, u sklopu koje je potpisano još 45 ugovora iz Europskog socijalnog fonda u vrijednosti veće od 71 milijun kuna s korisnicima na području upravo 5 slavonskih županija. U tom se kontekstu do sada potpisalo čak 514 ugovora vrijednih 1,4 milijarde kuna, kojima se financirao jedan od najpopularnijih programa Zaželi, koji ima dvostruku društvenu korist. S jedne strane zapošljava i usavršava teže zapošljivu radnu skupinu žena starijih od 50 godina, dok s druge strane starijim građanima omogućava puno kvalitetniju skrb u vlastitom domu. Gradonačelnice, vaš grad je čak 2 puta aplicirao za taj projekt. Imate li možda nekakve podatke o rezultatima na terenu i o tome kako građani reagiraju na taj projekt? Koji su po vama dugoročni rezultati te društveno uključive mjere? Pozdrav svima. Evo, još jednom zahvala za poziv na današnju konferenciju. Pozdrav naravno i našem zastupniku u Europskom parlamentu, gospodinu Ressleru, i svima vama sudionicima ove konferencije. I evo, kao što ste i rekli, grad Pleternica je potpisnik 2. puta ugovora za program Zaželi. Čuli smo i od ministrice i od župana Androvića o tome što su to europski fondovi promijenili kod nas u Slavoniji. Jako puno je promijenjeno po pitanju infrastrukture, po pitanju ulaganja, onu temeljnu infrastrukturu koja je nama potrebna, komunalnu, poduzetničku, socijalnu i društvenu. No međutim, europski fondovi nisu samo fondovi koji su usmjereni isključivo na nekakvu gradnju, na stvaranje nekakve nove infrastrukture. Europski fondovi su itekako prilika za provedbu nekih projekata za koje inače nemate sredstava u svom vlastitom proračunu, a za što se pokaže potreba na terenu. Program Zaželi kao program pomoći u kući pokrenut je evo
ponovno nakon nekoliko, prije nekoliko godina, podsjetit ću da je Republika Hrvatska imala program pomoći u kući koji je ukinut u jednom periodu prije nas. Međutim, potreba na terenu je tolika zapravo da je program ponovno pokrenut, osmišljen na način da se financira iz Europske unije, odnosno sredstvima Europske unije. Ono što je bitno je da na području Slavonije je veliki broj ruralnih područja, naselja u kojima su staračka domaćinstva. Nažalost, činjenica je i da su mladi se možda preselili u gradove, otišli na studiranje, na fakultete izvan Slavonije ili u neka veća urbana mjesta, ostali su tamo su zasnovali obitelji. U selima je ostao veliki broj staračkih domaćinstava koji na neki način su socijalno i isključeni, pa je ovim projektom kroz zapošljavanje žena kao gerontodomaćica, a uglavnom su to žene koje su teže zapošljiva skupina, i kroz korisnike koji su staračka domaćinstva, oni koji trebaju takvu pomoć na terenu, stvoren jedan fenomenalan projekt u smislu socijalne uključenosti naših starijih, pružanje podrške njima, a krajnji cilj svega toga je, usudim se reći, deinstitucionalizacija, jer će ti stariji ostati u svojim naseljima, u svojim kućama, neće se morati smještati u nekakve oblike institucijske skrbi, a s druge strane opet njihova socijalna uključenost. Gerontodomaćice koje su zaposlene nisu samo osobe koje dođu njima u kuću, pospreme kuću, donesu namirnice, odu možda po lijekove ili obave nekakve druge poslove. To su često njima i prijatelji, to su osobe koje pružaju i ruku prijateljstva, to su osobe koje, a u konačnici i korisnici su ti koji nekad znaju reći, ma nemoj danas ništa raditi, daj popit ćemo kavu, razgovarat ćemo. Tako da zapravo taj projekt ima toliko velike benefite, možda kada je i pokrenut, da možda o tome nije toliko razmišljano, na koji način će zapravo pridonijeti i socijalnoj uključivosti naših starijih i nemoćnih, ali s druge strane, naravno, ono što je jako, jako, jako bitno, zapošljavanju teže zapošljivih skupina, u ovom slučaju žena na ruralnim područjima. Hvala vam puno, gradonačelnice, na vremenu kojeg ste izdvojili za našu konferenciju. A sad, nakon što smo predstavili ove projekte koji su iz fondova Europske unije osigurani za građane starije životne dobi, vrijeme je da fokus stavimo i na mlade, na kojima ipak, kako narod kaže, svijet ostaje. Statistika nije pretjerano optimistična. Općenito, pitanje demografije u Europskoj uniji vrlo je kompleksno i slojevito. Za pretpostaviti je da će tema demografije biti jedna od gorućih pitanja na konferenciji o budućnosti Europe koja počinje za samo nekoliko dana. To je pitanje, zapravo pitanje svih pitanja gotovo svih regija u Europi, a nije pretjerano velika tajna da je trend osobito očit u Slavoniji. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, u periodu 2011. do 2017. godine iz Slavonije je otišlo gotovo 105.000 građana, a istovremeno se bilježi i trend demografskog starenja, pa se procjenjuje da bi udio mladih u Slavoniji za nekoliko desetljeća mogao pasti na tek od 10 do 15%. Zastupniče Ressler, jedan od portfelja kojim ste se vi intenzivno posvetili u Europskom parlamentu je pitanje mladih. Koja su po vama moguća rješenja i kako zadržati mlade obitelji na istoku zemlje? Krije li se možda nekakav odgovor i u novim financijskim omotnicama Europske unije? Apsolutno, ali mislim da kod mladih je prije svega bitno shvatiti da se radi o heterogenoj skupini različitih ljudi koji imaju različite interese, koji su i demografskih različitih karakteristika, osim toga da su mladi, ovisi uvelike i o tome žive li u gradu ili žive u ruralnim područjima, tako da mislim da zapravo svaka politika koja koristi i koheziji itekako koristi, dakle, i onima koji žive u takvim slabije razvijenim krajevima, ali ono što vrijedi za sve, za ostatak populacije, mislim da pogotovo vrijedi za mlade, a to je da je bitno prilagođavati se svim tim promjenama, prilagođavati se izazovima koje su samo ubrzane sa ovom pandemijom, ali ključno je biti na neki način i fleksibilan i
spreman doprinijeti, dakle, sa svojim znanjem, neovisno o tome u kojem području se radi, ali je bitno i od društva, a tu mislim i od Europske unije i od nacionalne razine, županija, gradova, općina, da osiguraju što bolje uvjete za mogućnost, dakle, ostanka u krajevima u kojima su mladi i rođeni, ako oni žele ostati tamo, tako da je ključno zapravo stvoriti mogućnost. Mobilnost unutar Europske unije je pozitivna i to je nešto i za što smo se i zalagali i kroz pristupne pregovore unutar Europske unije, međutim mislim da je ključno i to je nešto što višekratno naglašavamo i u Europskom parlamentu, praktički u svakoj našoj raspravi i o kohezijskoj politici, ali i o mladima, je osigurati mogućnost da mladi, dakle, ostanu u svojoj državi članici, da u njoj mogu iskoristiti svoje potencijale, da mogu se razviti, dakle, kroz kvalitetno obrazovanje prilagođeno novom dobu, da mogu dobiti kvalitetan posao ili pokrenuti kvalitetan posao, tako da je bitno pomoći sa ovakvim mjerama kao što postoje u Hrvatskoj i kroz mogućnost potpora samozapošljavanju, dakle, kroz gotovo 20.000 eura bespovratnih sredstva, dakle, za pokretanje vlastitog posla. To je samo jedan primjer, ali mislim da vrlo kvalitetan čak i kada se gleda u nekakvim europskim okvirima. Tako da svaka ta mjera koju poduzme i Europska unija i nacionalna država, ali i gradove i općine, može napraviti tu malu razliku kako bi mladi mogli ostati, kako bi se mogli baviti onim što žele, ali čini mi se da je bolje da ovdje stanem i dopustim Toniju i Marku da oni kažu kako to izgleda iz njihove vezure, pa da se rađe nadovežemo na to, budući da stvarno obojice imaju vrijedno iskustvo i da su se obojica odlučili baviti sa onim što to žele, ali, dakle, u svojem kraju i pokušaju mijenjati svoj kraj na bolje, dakle, ili kroz poljoprivredu ili kroz digitalni sektor. Puno vam hvala, zastupniče. Evo, ovo je sjajan uvjet mlade i poljoprivrede i to je kao naručeno za našeg sljedećeg sugovornika, mladog poljoprivrednika Tonija Marića iz mjesta Pušina u općini Čačinci, koji je sa svojom obitelji 2015. godine pokrenuo uzgoj crne slavonske svinje, te je putem mjere 6,1, a kasnije 4,2 unaprijedio svoje poslovanje. Danas njihov OPG surađuje s istarskim i zagrebačkim restoranima, a rade i na brojnim ukusnim suhomesnatim delicijama poput kulena, kobasica, čvaraka, slanine i mnogih drugih. Evo, ovo je bio fantastičan uvod, jedno kišno ponedjeljak jutro. Gospodine Mariću, za početak, evo, vi ste mladi čovjek koji odluči ostati u Slavoniji. Što smatrate preduvjetima da se i drugi vaši vršnjaci odluče na takav korak? Dobar dan, evo, lijep pozdrav svima. Iskoristio bih priliku da pozdravim sve sudionike ovoga razgovora i da se zahvalim našem zastupniku u Europskom parlamentu Karu Resaru na pozivu. Pa evo, što se tiče tog preduvjeta za opstanak mladih u Slavoniji, ali ne samo u Slavoniji, nego općenito u cijeloj Hrvatskoj, ja bih rekao da je tu zapravo stoji implementacija zakona o raspodjeli poljoprivrednog zemljišta. Mi sada imamo situaciju gdje je donesen zakon koji uveliko pogoduje mladim poljoprivrednicima i izjednačava nas sa velikim obiteljskim gospodarstvima, ali nemamo njegovu primjenu. Evo, konkretno u mom slučaju ja vam nemam niti jednog hektara, to jest niti jednog hektara obradivih površina u zakupu i to je moj problem koji me prati od početka pa evo do dana današnjeg. Smatram kako bi se brža primjena tog zakona da bi osigurala mladima jednu sigurnost i stabilnost te da bi se oni lakše odlučaj na ulazak u te nekakve nove poduzetničke vode, jer vi danas bez zemlje koja je osnovni resurs u poljoprivredi jednostavno ne možete raditi.
Cijela vaša obitelj je zapravo uključena u vaš biznis. Zapošljavate li možda u svojem gospodarstvu i lokalno stanovništvo? Imate li možda kakvih planova proširiti djelatnost? Pa da, u biti da, cijela obitelj je kod nas uključena u posao. To je naša velika prednost jer nas ima dosta puno. Svi radimo sve, tako da ne ovisimo baš toliko jedni o drugima. Pokrivamo se međusobno. Pa evo, mi trenutno smo u fazi realizacije našeg najvećeg projekta, o kojem ću nešto više reći malo kasnije. I nakon njegove realizacije da zasigurno ćemo ostvariti nova zapošljavanja. E sad, koliko će to biti novih radnih mjesta, to je sad malo teško reći, ali sigurno da se radi o par novih radnih mjesta. I to će naravno biti sve radnici iz područja naše županije. Jednom ste prilikom izjavili kako mehanizaciju zapravo smatrate krucijalnom za vaš posao. Što očekujete od novih natječaja s obzirom na to da će velika prednost biti dana upravo digitalizaciji i zelenoj tranziciji? Postoji li tu možda nekakva prilika koja se nudi za kako vas, tako i za kolegu iz IT sektora? Pa zasigurno, mi smo već i koristili ove mjere ruralnog razvoja gdje smo na određenim mjerama smo prošli, kupovali smo mehanizaciju, dosta mehanizacije za obrađivanje površina i to je nama uveliko olakšao naš rad. Znači ubrzali smo svoju učinkovitost i postali smo jako efikasni. Što se tiče sad tih novih mjera, mi njih trenutno nismo previše pratili zato što evo sad završavamo naš do sad najveći projekt pa ćemo se okrenuti nekakvim drugim ovim europskim fondovima, kao što imamo u planu izgraditi jednu kušaonicu koja bi zaokružila u našu cijelu priču ruralnog razvoja. Puno vam hvala gospodine Mariću. Evo primjerima dobre prakse još uvijek nije kraj, pa ćemo sada otići do Osijeka gdje nas čeka gospodin Marko Vukobratović, zamjenik direktora IT tvrtke Base58 koji se bavi blockchain i smart grid rješenjima. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan svima, lijep pozdrav. Puno hvala na ovom pozivu, hvala Hanza Media i organizatoru, Karlo što nas je sve okupio i ministrici koja je dala jako lijepo uvodnu riječ. Evo nastavno na prethodno pitanje, kako se zahvaljujući EU smjernicama poljoprivreda diljem Europske unije sve više oslanja na IT inovativna rješenja, jeste li možda uzimali u obzir mogućnost širenja svog portfelja u tu branšu s obzirom na neiscrpan potencijal koji se krije u Slavoniji? Da, svakako jesmo. Evo, mi zapravo kao tvrtka koja trenutno provodi tri projekta kao nositelj iz EU fondova, već duže vrijeme razmatramo zapravo i nekako razrađujemo mogućnost primjene onoga čega se bavimo, a to je blockchain tehnologija, pri nekim rješenjima za sljedivost i sigurnost proizvodnje hrane i pića. Krajem prošle godine smo unutar tima već se pripremali za jedan mogući ili poziv, istraživanje i razvoj, poziv koji, do kojeg ipak nije došlo, no već smo tada započeli lijepu razredu sa jednim fakultetom tu u Osijeku i jednom prehrambenom industrijom. Slavonija je sigurno prepoznatljiva u širom kontekstu kao izvor zdrave i ekološke hrane i tu vidimo priliku da primjenom novih tehnologija potvrdimo zapravo još više tu jednu prepoznatljivost. Pratimo što se događa u svijetu, imamo iskustva sa blockchain tehnologijom već skoro 9 godina, a sama tehnologija u ovom obliku kao danas postoji 12 godina, tako da stvarno poznajemo sustav izvana i iznutra, kako bi se to reklo. Poznato nam je zapravo što se radi u svijetu u tom jednom proizvodnom i opskrbnom lancu ovoga proizvodnje hrane, recimo što rade Nestle, Walmart, Heinz, oni koji su najpoznatiji po kečapu, ili recimo nama najbliži primjer iz Crne Gore, tvrtka Plantaže koja posluje već nekih 70 godina i proizvodi vina, koristi blockchain tehnologiju za praćenje kvalitete i sljedivost te iste kvalitete. IT inovativna rješenja stvarno mogu općoj populaciji, zapravo nama kao krajnjim korisnicima te hrane i toga što se tu u Slavoniji proizvede,
pružiti jednu provjerljivu sljedivost od polja do stola, da sad uzmem taj nečiji izraz, jel? Znači stvarno jednu sljedivost od polja do stola, da znamo o čemu se radi, da znamo da je to stvarno ekološki proizvod, da je to došlo sa naših polja, da je to došlo od ruku naših sugrađana, a svima onima koji sudjeluju u tom proizvodnom lancu i tom opskrbnom lancu hrane, tehnologija sigurno pruža jednu sigurnost interakcije sa svim sudionicima i osigurava dostupnost podataka. Jednom kada su podaci dostupni i kada ta sigurnost interakcije svih dobavljača, svih kooperanata, svih koji sudjeluju u tom lancu, kada su ti parametri, ta prva dva parametra zadovoljena, tada se zapravo reguliraju sve moguće prevare sa hranom, ajmo reći to tako, i osigurava se poštivanje propisa. A to onda otvara nova tržišta i osigurava sigurnost plaćanja i sigurnost plasmana hrane. Kao tvrtka smatramo da je blockchain tu kao tehnologija sigurno temelj svakog budućeg inovativnog IT rješenja, ali bilo kakvog rješenja baziranog na inovativnom inženjeringu. Vaša kompanija je isto aplicirala za fondove Europske unije za neke projekte. O kojim se točno projektima radi, možete li nam reći? Je, da. Tvrtka Base58, odnosno Base58, kako ste lijepo to rekli, specijalizirana je za istraživanje i razvoj tehničkih i tehnoloških rješenja u području blockchain tehnologije i naprednih elektroenergetskih mreža, odnosno smart grida. I trenutno imamo u provedbi kao nositelji tri projekta su financirana iz Europskog fonda za regionalni razvoj kroz operativni program konkurentnosti i kohezija. Riječ je zapravo... Dakle, od tri projekta, od toga su dva iz poziva povećanje razvoja novih proizvoda i usluga koji proizlaze iz aktivnosti istraživanja i razvoja, skraćeno IRI, te o jednom projektu iz poziva integrator. Posljednja dva projekta koja provodimo obuhvaćaju samu srž našeg poslovanja, a to su inovativna rješenja, i softverska i hardverska, nastala sjedinjenjem blockchain tehnologije i energije, to jest elektroenergetike. Dok je prvi projekt, onaj koji već najduže provodimo, on je isključivo razvoj softvera za područje za područje energije. Sa ova tri projekta obuhvaćamo dijelove svih onih slojeva jedne zamišljene europske arhitekture za napredne distributivne mreže i postižemo sljedivost svih naših sustava i svega onoga što razvijamo i postižemo jednu međusobnu interoperabilnost svih komponenti koje mi razvijamo. Na prvom IRI projektu koji provodimo od 2018. partner nam je Ferit iz Osijeka, Fakultet elektrotehnike, računarstva i IT tehnologije u Osijeku. I s njima zajedno razvijamo jedno sveobuhvatno rješenje koje omogućuje veću zastupljenost obnovljivih izvora energije i promjenu paradigme u potrošnji energije, paradigme tarifa, ajmo tako reći. Taj projekt je oga vrijednosti 13,5 milijuna kuna, od čega EU sufinancira gotovo 8 milijuna kuna. Projekt je počeo 2018. i traje do kraja rujna ove godine. Drugi IRI projekt, to je projekt koji smo počeli u 12. mjesecu prošle godine, 2020. Tu smo također nositelj, a partner nam je Končar Inženjering za energetiku i transport. Tu smo trenutno u fazi istraživanja i brzog prototipiranja, a partnerstvo sa vodećom hrvatskom tvrtkom, sa Končarom u području energetike, nam je u ovom projektu od iznimne važnosti i to je još jedna prednost ovakvih projekata. Njima se pretpostavlja temelj za šira partnerstva i neke odnose po pitanju strategije i razvoja i nas i svih partnera. Vrijednost tog drugog IRI projekta je 13,5 milijuna kuna, a u ovom projektu Europa, odnosno EU, kroz fondove sufinancira gotovo 8,3 milijuna kuna. Taj projekt traje do prosinca 2022. godine. Treći projekt koji trenutno provodimo isto kao nositelj počeo je u ožujku ove godine, dakle prije 2 mjeseca
i dolazi iz poziva integratora. Taj poziv je imao za cilj okupiti tri ili više malih poduzetnika koji svaki po sebi ne mogu postati dio lanca nabave jedne velike tvrtke, jednog velikog poduzeća. Međutim, zajedno kao konzorciji s tom sinergijom mogu postati dio lanca nabave tako da jednog velikog integratora. Dakle, to je cijela ideja tog poziva bila. U tom projektu su nam partneri dvije tvrtke. Svaka je u svom području specijalist. Jedna tvrtka je za područje umjetne inteligencije, a druga je za napredna korisnička sučelja. Ukupna vrijednost tog projekta je 14,3 milijuna kuna, dok EU sufinancira u ovom slučaju 4,5 milijuna kuna. Dakle, sa ta tri projekta, ono što je nama kao maloj firmi, kao maloj tvrtki još uvijek, jako zanimljivo, sa ta tri projekta ukupne vrijednosti preko 41 milijun kuna, mi za razvoj i istraživanje i za ono što smatramo da je tržištu potrebno od Europe dobijemo gotovo 21 milijun kuna, odnosno 50% troškova našeg razvoja i istraživanja. Dakle, to je ono što prepoznajemo kao jako vrijedno i jako potrebno ako mislimo držati korak i trend zapravo sa svijetom. Projekti ovog tipa iznimno su korisni, jer nam omogućavaju jedne poslovne iskorake koje u nekim drugim tržišnim ili možda operativnim okolnostima ne bi bili mogući. Mi kroz ovakve projekte možemo razvijati nove proizvode i usluge time koje smatramo da su našim kupcima stvarno potrebni, a bez da u tom nekom vremenskom periodu ovisimo zapravo o kupčevoj spremnosti da financira to istraživanje i razvoj. Evo za kraj još samo jedno kratko pitanje. Vaša je kompanija locirana u Osječkom IT parku. Kako to procjenjujete kao taj strateški projekt? Šta on znači za Osijek, a šta znači za Slavoniju? Da, tvrtka Base58 dio je uprave trenutno Osijek Software City-a. I Osijek Software City je jedna hvale vrijedna inicijativa koja zapravo ima ideju ostaviti mlade ovdje u Osijeku. Kolege i ja iz tvrtke dugo smo godina zapravo radili na Feritu i znamo što znači obrazovati mladog čovjeka, pružiti mu 5-6 godina temeljno obrazovanje i usavršavanje i onda vam se dogodi da vam takva draga osoba, koga zavolite tog studenta, da vam takva draga osoba ode i javi se iz neke daleke zemlje. Osijek Software City zapravo ima za cilj to promijeniti, pružiti mladima profiliranje u softveru, u IT-u, u tehnologiji koja traži zapravo od vas samo da imate računalo. Sve ostalo je na vama. Dakle, to je ono što je onako jedan brzi shortcut, jedan brzi prečac kako se mladi mogu vrlo brzo profilirati i kako stvarno možemo postati meka visoko obrazovanih stručnjaka koji onda ostaju ovdje, ostaju u ovoj sredini, daju sredini novu vrijednost na kraju krajeva i taj skup znanja i svih tih mozgova na jednom mjestu kao što je Osijek sigurno privlači nove investitore pa tako i kapital iz inozemstva. Puno vam hvala. Evo, hvala. Svakako je ovako konstruktivna rasprava i lijepi primjeri iz stvarnog života su malo uljepšali ovo tmurno jutro u ponedjeljak. Sada bih htjela publici našoj virtualnoj i cijenjenoj ponuditi mogućnost da postavi pitanja. Slobodno se javite podizanjem ili virtualne ruke ili nam u chat napišete svoje pitanje uz ime, prezime i organizaciju iz koje dolazite. Evo, za sada još nemamo nikog zainteresiranog, ali dok još malo publici damo nekoliko trenutaka da možda osmisli nekako kreativno pitanje. Evo, predstoje nam lokalni izbori i birat ćemo svoje nove predstavnike vlasti. Da možete biti predstavnici lokalne vlasti na samo jedan dan, koju biste prvu odluku donijeli s ciljem da zadržite mlade u Slavoniji? Evo, gospodine Resle, počnemo s vama. Vama i nije toliko neobično pitanje, sigurno sam. Pa, mislim da je bolje da Toni i Marko odgovore na to pitanje, ali
što se mene tiče, mislim da je važno još jednom naglasiti koliko je koristan ovakav vid dijaloga i mislim što se tiče različitih razina vlasti od europske, nacionalne, županijske i lokalne, ali isto tako i možda još i više sa privatnim sektorom. Mislim da je bilo puno rasprave, pa čak i nekakvih lažnih dilema oko toga kako se treba iskoristiti naš plan, dakle, za oporavak i otpornost, kako se trebaju iskoristiti sredstva koja će nam biti na raspolaganju, treba li ulagati ili u privatni sektor ili u javni sektor, ali čini mi se i iz ovoga što smo čuli i danas da zapravo je jednostavno međusobno sve toliko povezano i problemi o kojima govore i Toni i Marko neodvojivi su, dakle, samo od jednog sektora, nego je svakako jasno da sa primjerice, ne nužno uvijek i samo i ulaganjima, ali sa nekakvom boljom organizacijom, u ovom konkretnom slučaju, dakle, pitanja poljoprivrednog zemljišta, u slučaju poljoprivrede, kao i možda jednog od ključnih problema s kojima se ne samo Toni nego i mnogi drugi poljoprivrednici suočavaju u Slavoniji, da to pitanje, dakle, nije moguće riješiti samo sa svojim vlastitim sredstvima, vlastitim znanjem, nego da je jednostavno taj okvir u kojem pojedinac, u kojem poduzetnik djeluje, neodvojivo vezan i od uvjeta u kojima su lokalne politike u kojima, dakle, postoji jedan nacionalni okvir zakonski, ali isto tako i praksa u kojem se on provodi. Ali moj razlog zbog kojeg sam predložio, dakle, svakog od ovih današnjih sugovornika i ministricu Tramišak i župana Andrović i gradonačelnicu Jozić, za koju mislim da je zapravo još uvijek sa nama, pa možda i ona može nešto reći o tome, ali i dvojicu kolega, dakle, iz digitalnog i iz poljoprivrednog sektora, je upravo njihova izvrsnost, dakle, predanost i upravo činjenica da žele zasukati rukave na ovaj ili onaj način, ali da se ne boje raditi od jutra do na večer, ne boje se niti različitih pritisaka koje postoje u svim poslovima, ne boje se niti te atmosfere beznađa o kojima smo razgovarali na početku, i mislim da, dakle, svaka od tih pozicija zahtijeva određenu dozu i odvažnosti, hrabrosti i optimizma, ali i vjere u to da stvarno sa svojim radom, sa svojom marljivošću, jasno, kao što sam i rekao, i sa suradnjom i privatnog i javnog sektora i sa tim dijalogom pokušajem da se shvati jedan ili poduzetnički problem, ali da se shvati i u širem smislu nekakav društveni problem i da se onda prione k poslu i da se to riješi. To je nešto što, dakle, odlikuje svakog od naših današnjih sugovornika, neovisno o tome dolazili iz javnog ili privatnog sektora. Tako da za lokalnu razinu mislim da je najbitnije da bude pristupačna, da bude otvorena za komunikaciju, da ima jednu stvarnu otvorenost i za to da shvati, da razumije čime se ovi mladi ljudi bave, da razumije koji su problemi različitih generacija, koji su problemi različitih sektora, ali isto tako i da osim takve volje ima i potrebno znanje da može malo po malo, a nekada i sa većim koracima, mijenjati stvari i stvarati jedno ugodnije okružje za život, ali i bolje okružje za poslovanje. Evo, gradonačelnice Jozić, ako ste još uvijek sa nama, vi osim što ste imali priliku biti na čelu grada, vi se ovoga puta zapravo borite i za mjesto županice Požeško-slavonske. Pričali ste nam u svojem prošlom izlaganju kako se brinete za starije građane u vašoj u vašem gradu, a kako se zapravo planirate posvetiti mladim građanima vaše županije? Pa evo, zastupnik u Europskom parlamentu je jako dobro zapravo rekao sve. Pristupačnost, mogućnost omogućiti ljudima da kažu što misle je uvijek jedan prostor u kojem možemo zajednički bolje.
Dakle, mi smo u našem gradu, evo ja dolazim s pozicije gradonačelnice Pleternice, u ovih posljednjih 8 godina uistinu gradili jedan prostor komunikacije i gradske uprave, naših udruga, naših gospodarstvenika i zapravo sve poteze koje smo na neki način vukli, vukli smo ih zato što smo iz komunikacije koju smo imali na terenu shvatili zapravo da su to dobri potezi. Pa evo, ja ću samo podsjetiti da je grad Pleternica jedan od rijetkih jedinica lokalne samouprave koji je ukinuo prirez. Dakle, od 1.1. ove godine u našem gradu ne plaća se prirez. Kako zadržati mlade jedino sa dobrim kvalitetnim radnim mjestima i sa izazovnim okruženjem? Danas mladi jednostavno svoj prostor nađu u nekom drugom gradu koji je moderniji, koji je izazovniji, koji mu pruža veće mogućnosti. Posebno nekako vidimo mogućnost u IT sektoru, evo ja ću sad iskoristiti priliku pa ću podsjetiti da je u gradu Lipiku koji se nalazi na području Požeško-slavonske županije nedavno osnovan centar umjetne inteligencije, to je prvi centar umjetne inteligencije ne samo u Hrvatskoj nego u Europi, bar po podacima kojima raspolažemo. Prva faza projekta je pokrenuta, danas se u Lipiku nalaze 22 mlade osobe koje su došle na edukaciju. U budućnosti naravno planiraju raditi i edukativni centar i zapravo nadograditi taj projekt u drugoj i trećoj fazi, naravno kroz europske fondove. Mladim ljudima treba pružiti priliku da imaju mogućnost iskazati svoju kreativnost, treba im pružiti izazovno okruženje da oni ostanu zapravo na ovim prostorima, a posebno ono, kažem, naglasak na IT sektoru, jer to je posao praktički koji možete obavljati iz bilo kojeg kutka svijeta, a zašto ne onda na prostoru Slavonije koja je, ako ćemo govoriti o kvaliteti življenja, o nekakvoj društvenoj, socijalnoj infrastrukturi, o nekakvom načinu života, ja vjerujem zapravo jedan prekrasan prostor da bi u tom prostoru mladi ostali i da bi mladi zasnovali svoje obitelji, a naravno onda radili na izazovnim, a u konačnici ono što na cilj i dobro plaćenim radnim mjestima. Puno vam hvala na vašem zanimljivom odgovoru. Sada bi dala riječ gospodinu Mariću kao predstavniku mladih poljoprivrednika ovdje, da čujemo koje su vaše misli. Pa evo, ja bih se vratio na ovaj zakon o poljoprivrednim zemljištima. Mislim da je to zapravo ključ ključna stvar da bi mladi ostali, da bi krenuli u te nekakve nove poduzetničke korake i primjenio bi znači u našem području taj zakon, jer vi danas ne možete se baviti poljoprivredom bez zemlje koja vam je osnovni resurs i mislim da je ono, znači brža primjena tog zakona sigurno bi mladima dali tu sigurnost i stabilnost te bi se lakše oni odlučivali u ulazak u te poduzetničke zone, jer mi već imamo te nekakve preduvjete za ulazak. Naglasio bi te, znači, europske fondove, mjere ruralnog razvoja koje sam ja sam koristio. Tako da evo, sve je to otvoreno i sa svim se možemo krenuti baviti, samo treba nam ta zemlja koja je osnovni resurs za proizvodnju. Hvala vam puno. Evo i posljednje izlaganje našeg gospodina Vukobratovića. Evo, šta biste vi napravili u tom slučaju? Hvala vam. Evo, kao što je već jako lijepo rečeno i Karlo je lijepo rekao i gospođa Jozić, zapravo za prvi korak prepoznati koje to ciljeve želimo ostvariti i onda nekako identificirati inicijative kako doći do tih ciljeva. Recimo na ovom primjeru Pleternica, ako se ne varam, jako lijepo poticanje zapravo mladih da ostanu u lokalnoj zajednici i da u jednoj neintenzivnoj branši, zapravo branši koja ne traži intenzivno ulaganja, se još usavršavaju i daju novu vrijednost i u svojoj firmi i u svojoj lokalnoj zajednici, a onda kasnije se to nekako preljeva na ovoga širi lokalitet. Tu u Osijeku recimo postoje jako lijepe inicijative, postoji IT park, postoji taj Osijek Software City i mislim da bi barem tu kod nas trebalo nastaviti ga u tom smjeru i prepoznati IT kao jednu branšu koja stvarno može brzo donijeti novu vrijednost
a ne traži visoka kapitalna ulaganja. Naime, i ovi projekti koje mi provodimo, to su stvarno projekti koji sufinanciraju ove stručnjake, koji sufinanciraju ove specijalizirane znalce i poznavatelje tehnologije i njihov rad. I tek djelomično se tu radi o nekoj opremi koja je nužna za razvoj istraživanja. Tako da stvarno na lijepim primjerima danas u ovoj konferenciji imamo onako jedne primjere dobre prakse koje treba samo zapravo sakupiti na jednom mjestu, pogledati što je to što je prihvatljivo za našu okolinu, sagledati to u jednom širom kontekstu i onda napraviti onako jedan plan i ići korak po korak ka tome. Evo, mislim da je ta lijepa poruka, puna optimizma, možda i najbolja da s njom završimo današnju konferenciju. Od srca vam se svima želim zahvaliti na vremenu kojeg ste izdvojili za našu konferenciju. I iako je ovo možda bila posljednja konferencija u projektu Regio, nadam se da ćemo svakako nastaviti i kasnije surađivati, jer naš portal Euroactive.hr uvijek traži pozitivne priče i pozitivne primjere dobrih projekata koji su financirani iz kohezijskih fondova ili bilo kojih drugih fondova. Puno vam hvala na svemu i eto, želim vam ugodan dan. Hvala puno svima i lijep pozdrav. Hvala svima, pozdrav. Pozdrav. Hvala svima, ženja. Pozdrav. Ženja. Ženja. Ženja, pozdrav.